Boo. Boo. Ja ću sad ići prvo s parkama, pa onda ću se tamo... Ajme, meni. A one zlatne riječi. Do you wanna marry me? Marry. Čekaj, sam moraš plakat, ono. Kada si tužna i poželiš biti moja, još sam uvijek kao nekad tu, na istoj adresi, bez imena i broja, gdje se boli tuga ne prepoznaju. Bio sam čovjek na sto privezanih niti, i nova glumica u spotu, Alen Kalčić. Vjerujem sada da ćeš opet moja biti, iako su prošle duge godine. Još te mogu iznenaditi i preokrenuti svijet, kad tvoje usne me ljube, porušeno sve izgraditi, da život postane lijep i kao nekad sve bude. Još te mogu iznenaditi i preokrenuti svijet. Zadnji put sam bio u Budimpešti, znači na maturalcu, dok je još bila željezna zavjesa u Budimpešti. I kada sunce skrije oblak tamni boja, i kad tiho plačeš na svom jastuku, ti samo dođi, moja postelja je tvoja, i kao dijete spavaj na mom ramenu. Snimaj kad gazim redatim. Još te mogu iznenaditi i preokrenuti svijet, kad tvoje usne me ljube. E, bilo je fenomenalno, uopće nije kiša padala. Da život postane lijep i kao nekad sve bude. Još te mogu iznenaditi i preokrenuti, kad tvoje usne me ljube, a tvoju ljubav ćeš nagraditi, kad život postane lijep i kao nekada bude. Bala. Buš za bala. Te mogu iznenaditi i preokrenuti svijet, kad tvoje usne me ljube, porušeno sve izgraditi, da život postane lijep i kao nekad sve bude. Jer još te mogu iznenaditi i preokrenuti svijet, kad tvoje usne me ljube, ćeš nagraditi, kad život postane lijep i kao nekada bude. I dobro večer. Večer. O, dobro večer. Koja je to televizija, moram prvo znati, jel? Euro RTV, bok! Šta vi kažete na večerašnju oluju? Šta bi rekao? To je, evo, moja svakodnevnica. Oluja je bila nepredvidiva. Padalo je ono
nepisivo jako. Dojmovi su vrlo mokri, zimogrozni. Jedva smo si uspjeli navući suhu robu, ali shvatimo se. Prvi dojmovi su inače da razmišljamo da za sljedeći spot zamijenimo režisera. Dobar si dečko, ali kaj smo snimali, snimali smo. Kad je bila željezna zavjesa? Evo, materijalcu sam bilo, da, to je bilo 73. Zadnji put sam bil na maturalcu. U Budimpešti sam zadnji put bil kad je bila još željezna zavjesa. I stvarno je bilo željeza. Dobro večer, Pablo. Kako ste? Ja sam također dobro. Kako vam je bilo na snimanju? A, mokro malo. Šta kažete na ovu oluju? Nije to ništa za vas, da. A da pitamo vašu vlasnicu Denis, kako je ona proživjela ovo? Predivno. Pa opišite u to više riječi. Predivni ljudi i predivna atmosfera. Ne, stvarno sam oduševljena sa svim. Došli smo ovdje u Zanzibar i evo, upravo smo sad ganjali slonove i nosoroge. Dizim. Sad. Nježno idemo i kamera kreće, akcija. Ruke rade, to. Ruke rade, to.